i zaštitne kreme. Sinoćnim humanitarnim koncertom Tereze Kesovije za odjel splitske onkologije, čija se izgradnja potpuno financira donacijama, prikupljena su još 2 milijuna kuna. Prikupljeni novac namijenjen je izgradnji takozvanog bunkera za linearni akcelerator potreban u terapiji zračenja oboljelih. Ovo je prva velika injekcija Splitskom centru za onkologiju od kad je 72. godine izgrađen. U međuvremenu u njemu se od najteže bolesti liječilo 50.000 pacijenata, pa je i sam u teškom stanju. Novi odjel niče zahvaljujući isključivo ljubavi i donacijama građana. Split kao grad ili Južna Hrvatska kao pridio se pokazao pun ljudi sa velikim srcem i skupili smo 20 milijuna kuna srca. I napravit ćemo instituciju koja će se zvati ne više Centar za onkologiju, nego Centar od ljubavi. A da pjesmu stane, ja ću Velika umjetnica i sama je prošla pakao bolesti i zato je za splitsku onkologiju pjevala i dušom i srcem. Zdravi ljudi imaju minju želja. Bolestan čovjek ima samo jedan, ozdraviti. Koncertom na kojem su sudjelovali i mladi pjevači, prijatelji šansone i kreatori, posebno priznanje uručeno je predsjednici Udruge za leukemiju i limfome. Hvala Udruzi na ovom priznanju, ali ja moram reći da je za mene osobno najveće priznanje kad vidim djecu koju smo liječili da su danas zdravi, mladi ljudi. Što više sretnih priča u Centru za onkologiju, smisao je i želja svih pojedinaca, tvrtki i udruga, koje će ukupno prikupiti gotovo nevjerovatnih 20 milijuna kuna za splitski Centar od ljubavi.